otvaranjem izložbe avangardnog umjetnika Barrya Goddarda započeo je treći Midsummer Sin Festival, koji se u kratko vrijeme nametnuo kao vrijedna kulturna manifestacija. Ove godine krenuo je izložbom u prostorijama Društva prijatelja Dubrovačke starine u Širokoj ulici. Pa evo, ovom izložbom otvaramo Midsummer Sin Festival, treću godinu zaredom. Barry Goddard je britanski umjetnik koji je i glazbenik, i slikar, i fotograf. I bio je nam je prošle godine na Lovrincu, slikavao je našu prošlogodišnju predstavu i tu su nastale predivne fotografije. I uz sve to on se zaljubio u Dubrovnik i stalno je bio po nekim ulicama, po zidinama, tražio nekakve motive i slikavao grad iz nekih možda drugih kuteva. Osim ovog, tijekom festivala održat će se i druga brojna događanja. A mi smo u stvari počeli kao festival koji će imati kazališne predstave, ali smo vidjeli da možemo to upotpunjivati nekakvim drugim programom. Sa simfonijskim orkestrom već drugu godinu surađujemo, tako u sklopu festivala imat ćemo i njihov koncert na Lovrincu, jer ljudi nemaju često priliku vidjeti orkestar na Lovrincu. Počeli smo suradnju s domom Marina Držića. Naši glumci će čitati dijelove iz Undamaroja na engleskom jeziku i najavit ćemo godinu Marina Držića koja je sljedeća 2017. Grad kao inspiracija nadahnuo je britanskog umjetnika. Prvo što me u Dubrovniku inspiriralo je kamen, ljepota i vibrantnost kamena koje su apsolutno predivne. Čini se kako reflektiraju ljude svojom toplinom. Moj djed je bio kamenoklesar, pa kamen smatram važnim. Po njemu možete znati kakvi su ljudi. S čim sam otkrio Dubrovnik, zaljubio sam se. Važnosti kulturne suradnje Hrvatske i Velike Britanije svjestan je i počasni konzul u Dubrovniku. Naravno, bilo koje suradnje između Hrvatske i Velike Britanije su važno, jer gotovo kroz kulturu, ajmo reći. Ovo izložba, što ćemo gledati večeras, on je britanski fotograf koji je slikao Dubrovnik, a vidi se da on ima strast, on ima taj feeling za grad i to je jako bitno, jel? Izložba će ostati otvorena do 6. srpnja. Sve što imamo, svako pira svoj grijeh. Prvi dan ljeta i Svjetski dan glazbe savršen su razlog za dočekati izlazak sunca na Srđu. To najbolje zna čelistica Ana Rucner. Pozdrav ljetu već je tradicionalna manifestacija u sklopu programa Ana u gradu. Došlo je na kraju sunca, mislim u pravom trenutku. Baš smo nekako planirali kad je Oliver poželio improvizirati s publikom da to bude u času kad sunce treba izaći. Tako da je dobro da je malo zakasnilo, ali ipak je na kraju izašlo. Peta godina već ovog koncerta, nevjerovatno, počelo je iz čiste ljubavi, kao što sad još uvijek i traje. Jako mi je drago da toliko ljudi dođe, da se zajedno nekako družimo i da je već, tako da postaje nekakva tradicija. U Zanu zasvirao je i Oliver Poole, pijanist za kojeg mnogi imaju samo riječi hvale. Što ja naročito volim kod ovog mjesta je kombinacija prirode i povijesti. Ovo je tako unikatno mjesto i imati ovakav koncert ovdje je nešto posebno. U 5 ujutro izlazak sunca, planine, more, glazba i naravno ljudi. Divni, prekrasni ljudi koji su došli tako rano samo radi nas. Zbilja nešto posebno. No Oliver nije bio jedini gost. Ani su se u pjesmi pridružili njezini prijatelji i kolege s Eurosonga. Ove godine smo zajedno predstavljali Bosnu i Hercegovinu na Eurosongu sa pjesmom Ljubavi koju smo i izveli. I zaista smo jako sretni što možemo biti ovdje. Da, ja moram reći i sjajni Oliver. Tako je. Koji nas je zaista iznenadio, to imali smo tek priliku ovaj put ga prvi put poznati. Jako nam je drago da smo ovdje i da obilježavamo na ovaj način Svjetski dan glazbe. Iznenadali smo se koliko u Hrvatskoj se cijeni kultura i dalje i koliko su ljudi svi došli u 5 ujutro ovdje u tako velikom broju. Da. Ne znam da bi to bio slučaj u Sarajevu. Kao što su izvođači sami uvidjeli, dubrovačka publika u velikom broju prati Anu kada god ona dođe u grad. U sklopu Midsummer Sin Festivala na Lovrincu je održana premijera Hamleta i to sa ženom u glavnoj ulozi. Prvi put u Hrvatskoj Hamleta je utjelovila žena, a takva je čast pripala britanskoj glumici Helen Millar. Jako je uzbudljivo i pomalo zastrašujuće, no imati takvu ulogu kao žena je zanimljivo, jer kada žena izgovara taj tekst, onda ima puno drugačiji smisao i kompleksnije. Izvrsna je prilika za mene. Upravo zbog izmjena u spolu glavnog lika, pripreme za predstavu bile su iznimno zahtjevne.
Osim što je veliki izazov zapamtiti toliko teksta, bile su nam potrebne i fizičke pripreme kako bismo uspjeli iz predstave izvući ono najbolje. Povod izvođenju jedinstvenog Hamleta je i 400. godišnjica smrti Williama Shakespearea. Predstavu je režirala Helen Tennyson, koja naglašava kako se izborom žene za glavnu ulogu zapravo predstava dotiče teme spolne ravnopravnosti, što je donekle i osvježilo Piščev tekst. Puno ljudi vjeruje kako su određeni dijelovi Hamletova karaktera bolje prikazani kroz ženu. Smatram da je zanimljivo što svi znamo tu tragediju, no kada čujemo ženu kako izgovara taj tekst, osjećamo se kao da to čujemo prvi put. Redateljica dodaje kako je iznimno zadovoljna glumcima i njihovim doprinosom, a posebno ističe duboki smisao same predstave. Ovo je iznimna prilika za mene kao redateljicu, jer se ipak radi o najboljoj tragediji, o remek dijelu, i kada radite na njemu, obogaćuje vaš život, uči vas i motivira da si postavljate pitanja o tome što zapravo znači biti čovjekom. Iako u Engleskoj postoji tradicija ženskih Hamleta, u Hrvatskoj je ovo bio presedan, a producent ističe kako je odabir žene zapravo bio slučajan. Kako kaže, tražili su najbolje glumca. Taj glumac je ispao glumica koja je s nama bila i prošle godine u Na tri kralja, koju je također režirala Helen Tennyson. Svi zainteresirani predstavu mogu pogledati svake večeri do 7. srpnja. Iako su se mnogi pitali koliko će problema stvoriti predstava na sredini Straduna, odabir nove lokacije na sreću će im uskratiti odgovor. Naime, iz Dubrovačkih ljetnih igara objasnili su nam razloge premještanja predstave Kafetarija ispred Sponze. To je odluka umjetničkog tima predstave, točnije scenografa Marina Gocea i redatelja Vinka Brešana, zajedno sa umjetničkim vodstvom Dubrovačkih ljetnih igara, intendantom Mladenom Tarbukom i njegovom pomoćnicom za dramski program Mani Gotovac. Ugostitelji kojima je prijetilo zatvaranje prilaza njihovim objektima s veseljem su dočekali ovu vijest. Pa to je dobra stvar za grad i znači srce sezone i sve to ostalo. Mislim da je to ok od vas da nećete zatvarati ulice, jer to bi bila šteta samim ugostiteljima i čitavom gradu. Pa jako dobra stvar, prije svega zato što ipak su veliki tu troškovi, veliki su rashodi, to se radi od 20 dana u srcu sezone i iznimno sam zadovoljan da se neće zatvoriti, da se prebacilo na drugu lokaciju i na taj način su nas ipak poslušali i to isto je dobro i pozitivno. Kao što i sam scenograf ističe, turizam je dobio veliku prednost nad kulturom. Mnogi ljudi se postavljaju pitanje, pa zašto se Kafetarija ne igra gdje se igrala i prije na placi? Pa to je valjda svima jasno. Zašto? Zato što su javni prostori uzurpirani, mogu slobodno reći, iako je to malo preoštra riječ, ili blaže rečeno iznajmljeni i nemoguće je do njih doći, ili je moguće doći, ali uz toliko velike odštete koje kultura u današnjoj situaciji ne može. Premještanjem Niženi Stradun izašlo se u susret ugostiteljima, ali se omogućio i normalan promet te dostave kroz grad. To je jedan od tih bitnih razloga zašto se je to pomaklo sa onog prvobitnog, po mene i malo ishitrenog odabira prostora kojega nisam ja odabrao, jer nije čak ni kao što sam da napomenem, čak ni bio predviđen scenograf za tu predstavu. Premijera Kafetarije očekuje se 31. srpnja, a igraće se još 4 dana iza. Ulaznice su već sad dostupne na internetu i na blagajni Dubrovačkih ljetnih igara. Međunarodni edukacijsko-rehabilitacijski festival Sentimento održan je ispred Dubrovačke katedrale. Idejni začetnik festivala, dubrovački tenor Stjepo Gleđ Markos, uz pratnju Oljaz benda i Dubrovačkog simfonijskog orkestra i ravnanje Tomislava Fačinija te goste Anu Ives, klasični duo Nota Bene i Nenada Baha, dubrovačkoj je publici ponudio poznate ljubavne note, a predstavljena je i pjesma nastala na radionicama glazbene terapije. Dubrovačkoj publici u jednoj večeri su se predstavila dva umjetnika, Vlado Martek i Milisa Vesović. U galeriji Dulčić Masle Politika otvorena je izložba Sjeti se života pjesnika Vlada Marteka kao svojevrsni omaž umjetničkom i ljudskom prijateljstvu s Borisom Demurom. Sama izložba nosi zapravo jednu poruku da su riječ i slika mogu biti kao brat i sestra, jako su blizu. I moj matični medij je riječ, poezija, književnost.
matični medij Demura je bilo slikarstvo. Mi smo se našli negdje na pola puta, s time da je on počeo i pisati, ali je ostao slikara, ja sam počeo slikati i crtati, ostao sam pjesnik. Umjetnost je metafora za slobodu, ističe Martek, a upravo je to ono što se htjelo prenijeti publici. Ali ta jedna srodnost, jedno romantično pomalo gledanje na život i jedno gledanje na umjetnost ne na kao puku proizvodnju umjetničkih djela, nego na umjetnost koja je istovremeno nije samo cilj, nego je sredstvo da čovjek proživi kvalitetan, kreativan život i da to kao poruku da i publici i drugim ljudima. Poznavajući umjetnika osobno kao i njegov umjetnički rad, Nacionalna sveučilišna knjižnica u Zagrebu se odlučila objaviti njegovu grafičku mapu. Grafička mapa je zapravo onaj produkt, ona vrsta umjetnosti gdje dolazi do pobratimstva slova i likova. I upravo u takvoj mapi gdje je pjesma u prozi Vlade Marteka i gdje su njegove grafike, se upravo događa taj spoj. Nakon otvaranja Martekove izložbe u ateljeru Politika predstavio se umjetnički fotograf Milisa Vesović. I ja sam uvijek pokušavao biti angažiran. Neki puta je to bilo i previše, pa je dolazilo do zabrana, recimo Poleta. Kad se pojavila, bilo je u to vrijeme svugdje puno ženskog tijela, ali kad se pojavilo muško tijelo, onda je odjednom to bio nonsens. Iako prvotno nisu planirane kao zajednički projekt, izložbe su se izvrsno nadopunile i povezale. Zapravo da ta dva autora povezuje jedan dišanovski odnos prema radovima. To je ogoljenje motiva, ogoljenje objekta. Njih ne interesira ona zavodnički izgled predmeta, niti prvotna ili početna jeftino sviđanje ili nešto što će privući pozornost. Izložba ostaje otvorena do 31. srpnja ove godine. U Kneževu dvoru otvorena je izložba Dubrovačkih muzeja Dubrovačke medalje i plakete Otisak vremena. Obuhvaća presjek medaljarstva u Dubrovniku te njegov razvoj. Na izložbi je predstavljeno više od 40 domaćih i stranih autora s preko 200 ostvarenja nastalih u razdoblju od 15. stoljeća do današnjeg dana. Nadam se da će Dubrovčani uživati u ovoj izložbi, budući se ove medalje dakle vezane ne samo uz manje ili više poznate osobe i događaje vezane uz Dubrovnik, već i uz autore, znači dubrovačke autore. Dio medalja dolazi iz fundusa Kulturno-povijesnog muzeja Dubrovačkih muzeja, dok je veći dio iz privatnih zbirki kolekcionara i numizmatičara Boža Lasića i Marka Šarinića. Mislim da je ono zapostavljeno medaljerstvo. Inače, ovakva izložba prvi put se nešto u Dubrovniku što se događa, a tim više je značajna što imamo jednog velikog Dubrovčana autora, Pavla Dubrovčana. Ja mislim da je to danas prvi put isto tako u Dubrovniku, jedna medalja njegova prikazana tu u vitrini. Ovdje smo stavili i medalju od našeg velikog kipara Kockovića, koja je vrlo zanimljiva Mojsija, uistinu jedan izvanredan rad. Izložbu je sufinanciralo i Društvo prijatelja Dubrovačke starine, a ostaje otvorena do 20. srpnja ove godine. U Kneževu dvoru je održan prvi koncert Međunarodnog festivala opernih arija Tino Patiera, organiziran u znak sjećanja na svjetski poznatog opernog pjevača rođenog u Cavtatu. Deveto je to izdanje festivala, a treće u organizaciji Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Glazbeni događaj okupio je brojne ljubitelje opere, a naziv prvog koncerta All the World's Stage bio je poveznica književnosti, kazališta i glazbe. Uz Dubrovački simfonijski orkestar, kojim je ravnao dirigent i glazbeni direktor festivala Noam Zur, nastupili su i vrsni svjetski umjetnici, sopranistica Liana Aleksanijan, mezzosopranistica Marisa Martins, tenor Hugh Smith i bariton Ionut Pascu, a na sljedećim koncertima će im se pridružiti i mlada dubrovačka pijanistica Stefani Grbić. Festival će trajati do 5. srpnja.